Prije točno 50 godina čovjek je prvi put zakoračio na mjesec. Pola stoljeća poslije, još neki smatraju da se to zapravo nije dogodilo, nego da je sve bilo samo dobro režirana predstava. Zagrepčani su je mogli izravno pratiti zahvaljujući televizijskom prijenosu. Televizija Zagreb je u nedjelju 20. srpnja 1969. prije ponoći završila emitiranje programa s najavom da će sutradan ujutro u 7 sati izravno prenositi izlazak astronauta na mjesečevu površinu. Samo nekoliko trenutaka nakon toga u redakciju je stigla vijest da će se astronauti iskrcati ranije nego što je to bilo predviđeno. U studiju, koji se u to vrijeme nalazio u Šubićevoj ulici, time nisu bili iznenađeni. Predvidjeli su takvu mogućnost, pa je dežurna ekipa bila spremna. Središte za prijam slike i tona u Europi bio je u Briselu, a u zagrebačkom studiju spremno su čekala dva stručnjaka. Dr. Josip Kotnik bio je zadužen za objašnjavanje tehničkih pojedinosti toga pothvata, a dr. Vladimir Ivir za simultani prijevod komentatora iz Houstona. Prijenos je išao uživo, pa je bilo i smiješnih situacija. Tako je malo poslije 3 sata Vladimir Ivir uzbuđeno objavio ono što je čuo u slušalicama. Kažu, nešto je deblokirano, nešto što su morali otvoriti. Što bi to moglo biti? Vrata, hladnokrvno je odgovorio dr. Kotnik, a u režiji su svi prasnuli u smijeh. U 3 sata i 41 minutu astronauti su otvorili vrata modula. 10 minuta poslije iz Houstona su javili da očekuju televizijsku sliku s mjeseca. Nekoliko trenutaka nakon toga začulo se ushićeno u eteru. Krasno, izvrsna slika, dobar kontrast. U 3 sata, 57 minuta i 40 sekundi 21. srpnja 1969. čovjek je prvi put zakoračio na mjesečevu površinu. Nakon Nila Armstronga iz modula je izašao i Edwin Aldrin. Bez traga umora, Vladimir Ivir je neprekidno prevodio ono što je čuo u svojim slušalicama, a inženjer Kotnik objašnjavao detalje. U 5 sati ujutro astronauti su završili svoje zadaće. Utovarili su pakete koje je trebalo dovesti na Zemlju, što je Zvonko Letica komentirao kako su i astronauti obični ljudi i oni se, kad idu u inozemstvo, vraćaju kući puni paketa. Prijenos je završio u 6.30. Dr. Josip Kotnik i Vladimir Ivir proveli su 4 sata i 45 minuta za mikrofonom i odlično obavili svoj posao. Onima koji još i danas ne vjeruju da su se ljudi spustili na mjesec, i njih dvojica su samo dio svjetske urote.